Nema kvalificirane i demokratske odluke birača bez nepristranih, objektivnih i iscrpnih informacija koje mediji trebaju posredovati do očiju i ušiju svakome tko odlučuje na izborima. N1 televizija svojim predanim radom već 5 godina dokazuje kako ozbiljno shvaćamo svoju ulogu u demokratskom procesu i stoga smo inzistirali na organizaciji predsjedničke debate u kojoj bi kandidati sučelili argumente. U prvom krugu izbora poslali smo poziv svim kandidatima za debate, neki su se odazvali i njihove smo argumente sučelili, neki nisu, no svima je omogućen prostor da u drugim formatima iznesu svoj program. U stožere 4 kandidata koji su po anketama mogli ući u završnicu predsjedničke bitke, N1 televizija poslala je 20. prosinca, dakle 2 dana uoči prvog kruga predsjedničkih izbora, poziv na izborno sučeljavanje onima među njima koji se izbore za drugi krug. Ponudili smo termin u petak 27. prosinca popodne, no kako je oboje kandidata javilo da su u tom terminu zauzeti drugim obvezama, ponudili smo još jedan termin, nedjelja u 9 ujutro na početku točke na tjedan. U oba stožera poslali smo jednak poziv koji objašnjava da je riječ o otvorenoj debati u trajanju od 90 minuta, o najvažnijim temama koje se tiču pozicije i uloge predsjednika države, da nećemo mjeriti svaku sekundu, da ćemo dozvoliti raspravu i velik broj replika, te da ćemo u slučaju da se odazove samo jedan od kandidata, poziciju onoga drugoga ostaviti praznom, a kandidatu koji se pojavio postaviti planirana pitanja. Zoran Milanović na neki je način javno u svojoj izjavi u Osijeku u petak poslao odbijenicu N1 televiziji, rekavši da u završnici kampanje namjerava ići samo na televizije s nacionalnom koncesijom, te da je za njega prva debata ona na RTL-u. Međutim, službenu odbijenicu od njegovog stožera do današnjeg trenutka, do ovog trenutka, mi nismo dobili. Također, kao što nismo bili dobili niti potvrdu službenu iz stožera predsjednice Republike da će doći na ovu debatu. Međutim, predsjednica Republike ovdje u studiju točke na tjedan došla je u zakazanom terminu. Dobar dan, dobrodošli. Hvala što ste se odazvali na ovu debatu. Dobar dan, hvala lijepa vama na pozivu i srećan pozdrav svim gledateljima i gledateljicama. S obzirom dakle da imamo ovu situaciju koju smo na neki način i predvidjeli kada smo slali pozive, da imamo praznu stolicu pokraj vas, ja ću vam dakle postaviti ona pitanja koja sam namjeravala svakako postaviti vama i ona pitanja koja sam namjeravala postaviti za oboje kandidata. Naravno, ta pitanja nisu uvijek bila za sve jednaka jer vi idete u kampanju kao aktualna predsjednica koja brani svoj mandat, a gospodin Milanović kao izazivač sa nasljeđem bivšeg mandata, bivšeg premijera kod sebe. Dakle, kao što smo i najavili stožerima, na neki način smo ovaj razgovor podijelili u 3 teme. Prva tema je uloga predsjednika, pozicija predsjednika, ovlasti i poruke koje šaljete u kampanji. Druga tema obrana i nacionalna sigurnost. Treća tema vanjska politika. Krećemo dakle sa prvom. Pozvali ste građane da daju glas za pravu Hrvatsku. Kakva je to prava Hrvatska, a kakva je ona kriva Hrvatska? Pozvala sam građane da daju glas Hrvatske za sve, a ne Hrvatske koja se dijeli. Pozvala sam građane da daju glas Hrvatske koja se okuplja i koja želi nastaviti kontinuitet rasta i razvoja za bolja radna mjesta, za bolje plaće, mirovine, bolje školstvo, za snažniju ulogu Republike Hrvatske u svijetu, više ulaganja i sve one pozitivne promjene. Ja sam sama po sebi bila promjena 2014. i 2015. godine na izborima, kada sam državu zatekla u vrlo lošem stanju, gospodarstvo je bilo praktički pred bankrotom, postojalo je puno socijalnih problema uzrokovanih lošom legislativom kao što je bio ovršni zakon ili predstečajne nagodbe, što je rezultiralo tako ružnim scenama na ulici da su ljude doslovno izvlačili iz kuća. Što onda znači? Prava Hrvatska je ona koja glasa za vas, a kriva Hrvatska ona koja glasa za vašeg protukandidata. Ali oprostite, otkud vam ta prava Hrvatska? Vi ste izrekli upravo taj termin na svom skupu u Karlovcu. Prava Hrvatska. Dajte glas za pravu ponosnu Hrvatsku. Prava. Za istinske hrvatske vrijednosti, za ponosnu Hrvatsku. Okupimo se svi oko hrvatskih vrijednosti. To je drukčije od prava Hrvatska. Prava implicira da postoji ona kriva. Zato vas pitam, ako pozivate na zajedništvo, kako onda prava? Ne. Ja sam samo rekla, ne želim da se dijelimo na ili mi ili oni, već dajmo glas za Hrvatsku koja se okuplja oko zajedničkih vrijednosti. Kako se okuplja Hrvatska ako čovjek koji je sada okosnica vaše kampanje, Milijan Brkić, kaže zapravo da će jude biti oni koji ne glasaju za vas?
na svom Facebooku. Ili Petar Škorić koji u Splitu kaže da Split treba potvrditi da je hrvatski. Što znači da nije hrvatski ako glasa za Milanovića? To su njihova mišljenja, neću komentirati. Ja sam predsjednički kandidat. Za mene su svi birači isti. Ja ne dijelim birače ni na Škorine, ni na Kolindine, ni na Milanovićeve, ni na lijeve, ni na desne, ni konzervativne, ni liberalne. Jednostavno tražim potporu većine svih birača. Ipak ste se na neki način obratili i u izbornoj noći i ovim poslije skupovima koje održavate Škorinim biračima, govoreći kako upravo ne želite da se dijele ti glasovi na Škorine i na Kolindine. I rekli ste u izbornoj noći, a to su ponovili neki dužnosnici HDZ-a kasnije, kako ste čuli poruku koju su poslali Škorini birači. Koja je to poruka? Čula sam poruku koju su poslali birači. Nisam eksplicitno spomenula gospodina Škoru u tom kontekstu. Naravno, gospodin Škoro je bio s ove strane desnog političkog spektra kao i ja. Dakle, sukandidat, kako sam rekla, ali zapravo sam i ostale kandidate smatrala sukandidatima zato što se mi ne sučeljavamo kao osobe. Jednim dijelom da, kad je riječ o moralu, o vrlinama, o radnim navikama, sposobnostima i svemu ostalome, ali prije svega sučeljavamo naš program za Hrvatsku. U svom tome nisam bitna ja, Kolinda, nisam bitna ni kao osoba, pogotovo ne borim se za fotelju na Pantovčaku, borim se za bolju Hrvatsku. Držim da smo postigli velike uspjehe u posljednjih 5 godina, pogotovo obzirom da sam imala 3 vlade koje su se promijenile u tih 5 godina i sada trebamo nastaviti tim putem vraćanje na neke podjele ili na neka razmišljanja koja će Hrvatsku uvijek vraćati u nekakav zapečak, meni nisu prihvatljive. Onda ja držim da je Hrvatska snažna. Vrtića da su jude one koji ne glasaju za vas. Jude. Pa to je strašna poruka podjela. To morate razgovarati s njime. Pa je li vam ta poruka prihvatljiva? Gledajte, ja u ovom trenutku nemam vremena gledati sve poruke koje postoje u medijskom prostoru. Ja šaljem svoje poruke i očekujem da će birači u Hrvatskoj dati svoj glas temeljem onoga što ja kažem, odnosno mojega programa. Ok, koji su poruku poslali po vama birači koji su se, sami ste rekli, na desnom su spektru opredijelili za Miroslava Škoru i birači koji su zapravo odlučili da vi nakon predsjedničkog mandata u drugi krug ne idete kao prvoplasirana, nego kao drugoplasirana. Kako iščitavate tu poruku? Rekli ste da ste ju razumjela. Da, i razumjela sam je da su nezadovoljni, da žele da očito se ubrzaju neki procesi, da žele da svi zajedno podržimo vrijednosti koje dijelimo, a to su domoljublje, to je dakle, ljubav prema svojemu narodu, obitelj kao stožerna jedinica društva, napredak svakog pojedinca, nezanemarivanje ranjivih skupina kao što su primjerice invalidi ili blokirani ili naši umirovljenici. Daljnje rješavanje pitanja iz Domovinskog rata, prije svega tu mislim na kazneno pravo koje je posebno u Slavoniji i u Vukovaru zakazalo kad je riječ o ratnim zločinima. Dakle, shvatila sam poruku da žele da se snažnije i aktivnije uključimo upravo na tim pitanjima i naravno da se Hrvatska razvija kao jedna progresivna država koja pripada europskoj zajednici naroda. Je li ta poruka, jeste li shvatili poruku tog dijela birača da žele da se vi osobno i HDZ pomaknu u desno? Ne, ja kao što sam rekla ne dijelim birače ni na lijevo ni na desno. Osim dobra, toga, to je normalna podjela da postoji društvo oni koji gledajte, razmišljaju nas, desno i oni koji razmišljaju lijevo. Kod nas postoji jako puno zabluda što je to zapravo desno i što je to desnica. I što potpuno, je za vas desnica? Potpuno je netipično u odnosu na ono kako razlikujemo u međunarodnim odnosima liberalne od konzervativnih politika. Ja sam predsjednica svih građana i moram uvažavati sva mišljenja. Dakle, i onih koji se ne slažu sa mnom i oni koji mi nisu dali glas. I zato sam pozvala u noći nakon prvog kruga sve birače da mi daju svoj glas jer uvijek ću biti među narodom i uvijek ću slušati narod. Držim, za mene razlika između te konzervativne i liberalne struje ponajviše u socijalnim politikama, što se kod nas izbrisalo, jer zapravo ispada da one strane
ili pojedinci koji su više s desne strane političkog spektra pokazuju ponekad više osjećaja prema ranjivim društvenim skupinama i prema socijalnoj problematici. Primjerice, ja sam se izričito borila za blokirane. Uspjeli smo se dogovoriti s vladom da ovršni zakon ide u treće čitanje, što se jako rijetko događa, jer jednostavno... Da, zato što je loš i slažem se s time i inzistirala sam da se predstavnici blokiranih građana više uključuju u izradu tog zakona. Treba ukinuti jednom to dužničko ropstvo koje nas je uveo Zoran Milanović svojim ovršnim zakonom i kao što sam rekla i tim predstečajnim nagodbama. Više ne želim vidjeti scene na cesti da ljudi gube jedinu nekretninu, da nemaju gdje živjeti. I nastavit ću se boriti za prava blokiranih, za prava umirovljenika, invalida i svih ostalih ranjivih društvenih skupina, posebno žena. Dakle, i to se nekako povezuje s liberalizmom. Meni se čini da smo mi u tom konzervativnom dijelu u Hrvatskoj zapravo postigli više. Kad vidite koliko je žena i na visokim pozicijama, bila je i predsjednica vlade iz HDZ-a, zatim u međunarodnim organizacijama, uglavnom žene koje su na najvišim pozicijama iz Hrvatske su iz te takozvane konzervativne Hrvatske. A bojim se da ovdje konzervativizmom ljudi poneviše smatraju vjeru, domoljublje, ljubav prema crveno-bijelim kvadratićima, zastavu kojom se moramo ponositi. Možda se konzervativizmom smatra činjenica da dobar dio ovih koji ste nabrojali smatra da ova druga strana ne voli kockice, ne ide u crkvu i ne znam, ne voli domovinu. U to uopće ja ne bih rekla da neko ko je s lijeve strane političkog spektra ne voli svoju domovinu. Mislim, to, znači oni to koji glasaju za Milanovića neće biti Jude koji su izdali Hrvatsku. Neće izdati Jude u smislu biti Jude koji su izdali Hrvatsku jer su izašli na glasovanje. Međutim, ono što će se dogoditi, vratit ćemo se unatrag u ono razdoblje kad smo, kao što sam rekla, bili na rubu bankrota, kad smo zaduženi za 70 milijardi eura. Ne može to na to utjecati? Može, itekako. Može, i ako pogledate ustavne ovlasti, jer ovaj prvi dio ustavnim ovlastima, kao prvo imate počelo ustava i počelo politike u Hrvatskoj jest da vlast proizlazi iz naroda i pripada narodu. Znači, ako ste izravno izabran političar, odnosno, ja sebe ne volim smatrati političarkom koliko državnicom, politika mi nikad nije bila omiljeno zanimanje, više sam voljela diplomaciju, ali dobro, u životu se nađete u situacijama kada morate vratiti dug svoje domovine i napraviti najviše što možete. Dakle, u tim situacijama ja sam bila među narodom ono što sam obećala od prvog trenutka. I nisam se borila, niti se sad ne borim za fotelju na Pantovčaku, zato što sam jako, jako malo sjedila u njoj i najviše sam bila po terenu ili na inozemnim putovanjima gdje sam otvarala vrata našem gospodarstvu. Drugo je pitanje poštivanja Ustava i formiranja vlasti nakon izbora. Mnogi su već zaboravili jer, nažalost, puno se toga u međuvremenu dogodilo pa ljudi onda zaborave da je pogotovo kod prvog sastavljanja vlade 2015. godine bilo jako puno problema. Skoro smo ušli u 2016. Bilo je čak nekih prijetnji pućem i slično. I kako je Ustav u tom smislu malo nedorečeno, da sam se konzultirala s ustavnim pravnicima iz svih dijelova Hrvatske države i svi su se složili kako treba postupiti dalje. Nadalje, treća ovlast je da predsjednik države zastupa Hrvatsku u državi i u inozemstvu. Dakle, vi podizanjem ugleda Republike Hrvatske možete učiniti jako puno. Nakon ovih uspjeha i naših sportaša, ali i mnogih drugih, zaboravljamo studente koji dobijaju zlatne medalje na raznim natjecanjima iz fizike, matematike, informatike. Zaboravljamo na naše ljude koji vode razne institute po svijetu, a vidjela sam ih mnogo jer sam uvijek se kretala i među iseljeništvom. Dakle, svi smo mi pridonijeli, naravno, i naše povijesno-kulturno nasljeđe, a i prekrasni geografski
hrvatski krajevid, tome da je Hrvatska postala doista jedna od najprepoznatljivijih država u svijetu i da je Hrvatska danas doista na karti svijeta. Stavili smo Hrvatsku na kartu svijeta. Ja sam samo ove godine imala tri velika izaslanstva, gospodarska izaslanstva iz SAD-a, koji su ozbiljno zainteresirani za ulaganje u Hrvatsku. To se ranije godina, nažalost, nije moglo dogoditi. Razgovaramo o potpisivanju sporazuma o izbjegavanju dvostrukog oporezivanja. Radimo na ukidanju viza, za što mislim da bi se moglo dogoditi relativno brzo. I sve ove oblasti koje ste nabrojale, na kraju opet nemate oblast na to da utječete hoće li se država zadužiti ili ne. Naravno, nemam izvršnih. Kako bude predsjednik. Naravno, nemam izvršnih ovlasti. Međutim, gospodin Milanović je imao izvršne ovlasti i on je s tim izvršnim ovlastima zadužio državu za 70 milijardi kuna. Dakle, ne znam što namjerava raditi kao predsjednik države. Ali državu ne može zadužiti. Državu ne može zadužiti, ali je rekao da ništa neće ni raditi, jer je više puta izjavio u svojem životu da nikada ne bi bio predsjednik, da je to jedna beskorisna funkcija koju treba ukinuti i zato mi nije jasno što zapravo želi. Da li samo nastavak nekakve političke karijere, ali očito da je u središtu svega on, a u središtu mojeg programa su ljudi. Kad ste već otvorili to pitanje, pozicija predsjednika Republike bira se na direktnim izborima. Vi sami ste, govoreći o nizu obećanja koje ipak niste uspjeli ostvariti od onoga da ćete, od onoga da ćete se preseliti s Pantovčaka do ne znam nekih ovih ekonomskih stvari koje ste obećavali, ste ukazivali na to da doista predsjedničke ovlasti nisu velike. U nekim dijelovima da, ali one su poprilično sužene. Vidjeli smo i u ovoj kampanji da oni koji nude puno veće ovlasti također imaju prođu. S obzirom na to, doista, zašto se treba predsjednik birati direktnim putem? Figura sa tako malo ovlasti. Zašto ne u parlamentu? To su sami građani pokazali izlaskom na birališta i birajući. I ako pitate građane, većina će reći da treba birati predsjednika izravno, da bude neovisan od parlamenta, neovisan od bilo koje vlasti. Dakle, da bude predsjednik svih državljana, bez obzira birali ga oni ili ne. I na taj način je zapravo to izravna poluga koju narod ima u osobi predsjednika koji može i mora artikulirati i stavove ljudi s kojima radi. Nije točno da naravno nisam ispunila neka od svojih obećanja, jer tijekom mandata vidite da je neke stvari ili nemoguće izvesti ili se pojave drugi prioriteti, ali evo, ovo, to je ono što sam učinila u tih posljednjih 5 godina. Kad već spominjete gospodarstvo, ovdje su gospodarske smjernice, preporuke Vijeća za gospodarska pitanja predsjednice Republike Hrvatske iz 2016. godine, od kojih je većina i prihvaćena u ovome što je vlada od 2016. nadalje radila i što je i dovelo do poboljšanja sveukupne gospodarske slike. Znači, sebi prepisujete i tu zaslugu? Pa, dijelom, da, dijelom. Jer radeći u sinergiji ne možete ni jednu osobu proglasiti zaslužnom za nešto što je napravljeno u državi. Država ne može biti jedna osoba. Naša država ima trodiobu vlasti, dakle, imamo izvršnu vlast, imamo zakonodavnu i imamo sudbenu vlast. Izvršna vlast, vlada, ministarstva i sve agencije i ja kao predsjednica države trebamo surađivati. Posebno u onim ovlastima koje nam propisuje Hrvatski ustav, a to je vanjska politika i naravno obrana i nacionalna sigurnost. Ali samo da vam još jednom kažem, spomenuli ste Pantovčak. Poanta preseljenja Pantovčaka nije bilo preseljenje samo po sebi. Ja se i svima kažem doista ne osjećam dobro u toj zgradi i rado bih bila negdje bliže ljudima, jednostavno zato što je to način moga rada. Međutim, kao što znate, vratili smo nekoliko nekretnina državi, sad smo vratili 2/3 zemljišta na Pantovčaku državi, što će biti predano gradu Zagrebu na korištenje za građane. Dakle, mi smo odradili svoj dio posla, sad je na vladi i gradu da to riješe do kraja. Uštedjela sam 25 milijuna u 5 godina.
što se možda nekome ne čini puno, ali kad imate proračun koji je nešto malo više od 30 milijuna, onda je 25 milijuna doista značajna brojka. Višestruko sam smanjila broj savjetnika, nisam zapošljavala nove ljude, smanjila sam i broj djelatnika, a u sve to sam bila puno učinkovitija nego što su bili moji prethodnici. A upravo to učinkovitost se mjeri radnim rezultatima koji stoje iza mene, ne samo na papiru, nego i u ugledu koji imamo u svijetu i u rezultatima koje bilježimo na makroekonomskom planu, i ono što sada želim je da ih prenesemo u živote građana. Razgovarat ćemo o ovlastima, kao što sam rekla, koji se tiču vanjske politike, nacionalne sigurnosti i diplomacije, obrane, naravno, nešto kasnije u emisiji. Idemo završiti još ovaj dio kako smo planirali. Znate li osobno za slučaj korupcije u visokoj politici? Osobno za neki slučaj korupcije? U visokoj politici. Ne, jedino ono što čitam u medijima. Jedino što je meni sumnjiv slučaj je slučaj sa MIG-ovima, koje sam već spomenula. Drugo je pitanje, nisu mi sasvim jasni mnogi procesi oko INE i MOL-a, i to treba raščistiti. I treće pitanje, ono što sam spomenula, pitanje u vojno-sigurnosno-obavještajnoj agenciji VSOA, pa su neki to shvatili kao SOA, gdje se već desetak godina, čini mi se, vodi proces protiv dva čelnika, dakle bivšeg načelnika i zamjenika načelnika, za pronevjeru oko 5 milijuna kuna. Međutim, prema onome što mi je bivši državni odvjetnik govorio koliko me je izvješćivao o tom procesu, obzirom da je VSOA u moje nadležnosti, ako ne mogu upravljati njome, nego samo poslati nadzor, čini se da ta hobotnica ide dalje. Uh-huh. A nije vam sumnjivo u Zagrebu? S obzirom da se Milanu Bandiću, gradonačelniku Zagreba, sudi za nekoliko sumnje ozbiljnih u korupciju i da je akter nekoliko istraga za korupciju. Za mene važi pravilo u Hrvatskoj. Dakle, nikoga nisam optužila u ova tri elementa koja sam vam spomenula. Međutim, u Hrvatskoj, kao i svakoj demokratskoj državi, svako je nevin dok mu se ne dokaže krivnja pravomoćnom presudom. Dakle, pravomoćnom presudom. I tog se načela moramo držati. I za to ću se načelo boriti za svakog hrvatskog državljanina. Previše smo imali slučajeva da bi ljudi završili u Remetincu, proveli tamo mjesece i mjesece, a da se ne bi našli nikakvi dokazi o njihovoj krivnji. Cijelo društvo ih optuži, osudi, i što se dogodi? Ode ugled. Ili recimo slučaj ministra, bivšeg ministra Rončevića, koji je osuđen u prvostupanjskoj, ali je kasnije oslobođen. Ali oti govorite njegov da vam je ovo sumnjivo, ja vas samo pitam da li vam je i ovo sumnjivo. Nemam nikakvog uvida u to, u poslovanje grada, pa vam ne mogu reći, niti sam se interesirala zato jer ne želim apsolutno utjecati na pravosuđe. Pravosuđe mora biti neovisno. Pa nije li ta izjava ona o kolačima bila utjecaj na pravosuđe? Znači, čovjeku se sudi u nekoliko postupaka, a vi kao sa pozicije predsjednice Republike zapravo stajete iza njega i onim intenzivnim odnosima i tom izjavom o kolačima. Ne, pa mislim, pa ne možete se s nekim nekoga odreći zato što ga je neko prijavio. Dakle, gospodin Bandić je gradonačelnik grada Zagreba, grada u kojem je moj ured, grada u kojem živi jedna četvrtina ili gotovo jedna trećina već hrvatskog stanovništva. Ne, mi imamo izvrsne radne odnose, jer naravno mi s gradom moramo poslovati, ako ništa drugo, i na održavanju i same zgrade na Pantovčaku, a i u suradnji, jer javljaju nam se mnogi građani svojim predstavkama, kad ne mogu riješiti ili kad se dugo rješava neki njihov postupak, i onda se mi obraćamo tijelima državne uprave, naravno bez pritiska, već na njihovu pozornost donosimo to. Ali htjela bih vam samo reći, ono što je problem u ovoj državi, dakle, gospodin Bandić je optužen ili ne znam, bilo ko je optužen, i sada traju sudski postupci, onda oni traju desetak godina. I desetak godina ljudi smatraju, odnosno javno smatra te ljude odgovornima i krivima,
I zbog toga je apsolutno, apsolutno potrebno ubrzati rad hrvatskog pravosuđa, donijeti nove zakone baš o tom postupkovnom pravu, kako ovi sudski procesi, nikad je riječ o krivičnim djelima, ali nikad je riječ o trgovačkim pitanjima, ne bi trajali predugo, zato što nam trgovački sudovi tjeraju ulagače, kako domaće, tako i strane. I rad sudova je boljka koju osjećamo od početka, nemojte ovo sad shvatiti kao kritiku pravosuđa, to ćete čuti i Europske unije i drugi, dakle, to su jednostavno evaluacije. I s takvim brojem sudaca po broju stanovnika naše bi pravosuđe trebalo biti puno, puno brže i učinkovitije. Je li vas ovaj stav koji ste sad iznijeli ovdje, kad sam vas pitala za gospodina Bandića, na primjer, koštao glasova u Zagrebu? Znači, od ovih 55.000 glasova koliko zaostajete za Zoranom Milanovićem, 40.000 ste izgubili u odnosu na prošle izbore u Zagrebu. Je li to bilo politički krivo na neki način tako se u kampanji vezati uz osobu koja je ipak pod sumnjom? Pa birači su donijeli svoju odluku, a mislim da je u politici najbitnija odluka vjerodostojnost. Dakle, ukoliko surađujem s gospodinom Bandićem kao gradonačelnikom i prije nego što je podignuta neka optužnica, naravno da ću nastaviti surađivati s njime sve do trenutka dok je on gradonačelnik Zagreba. Mislim, mi smo imali situacije kad je u Vladi Republike Hrvatske sjedio čovjek koji je ubio dvoje ljudi na cesti. I ja, dakle, nemam uvid u ovo što se događa, ali oduzeti nekome život, bilo i nehatom, politička karijera vam je gotova. A nama se događalo upravo mjesecima da opraštamo nekima, a nekima nikako ne možemo oprostiti. Čini mi se kao da su neki teflon, da se za njih ništa ne lijepi, nikakve kritike, mogu svašta izgovoriti, reći i učiniti, a s druge strane ima osoba koja su pod takvim povećalom javnosti da to jednostavno nije fair. Ja se mogu složiti s vama i osobno mislim da nekome koje je skrivio takvu nesreću sa smrtnom posljedicom, politička karijera treba biti završena, ali prometna nesreća i korupcija, sumnja, ozbiljna na korupcija doista nije alpari za karijeru političara po meni. Ali, još samo jedno pitanje vezano uz gospodina Bandića. Ističete više puta tu borbu za prava žena, za položaj žena. Gospodin Bandić je poznat po seksističkim ispadima i prema novinarkama, u jednom trenutku i prema jednoj vašoj savjetnici. Zašto vam to ne smeta? Smeta mi, naravno da mi smeta, da sam mu rekla. Dobro. Spomenuli ste i prava branitelja. Kažete da je važno da u ovom kaznenom dijelu se tu naprave pomaci. Je li vama normalno da 25 godina nakon rata mi dobijemo gotovo 2000 novih branitelja? Pa cijeli taj postupak s braniteljima od samog početka mi se čini da jednostavno nije išao dobro. Kad se otkrije slučaj nekog lažnog branitelja, onda to nažalost baca sjenu na sve ove hrabre ljude koji su se borili za Hrvatsku i kojima duboko zahvaljujem, i njima i njihovim obiteljima, pogotovo onih koji su poginuli, nestali ili su preminuli u međuvremenu. Mislim da je na branitelje nakon što su izlazili iz rata trebalo gledati ne kao samo isključivo na socijalne slučajeve kojima treba dati mirovinu, već je trebalo ponuditi im priliku da sami biraju. Da li će nastaviti preškolovanje, da li će uzeti kredit za male obrte i tako, jer evo sad vidim jako puno OPG-ova gdje su se sami branitelji nekako organizirali, angažirali, dobili kredite. Imate puno branitelja u Istri koji proizvode maslinovo ulje. Ima puno njih koji imaju iskustvo vođenja u vrlo teškim situacijama. Dakle, mogu voditi i velike tvrtke, mogu pomagati u donošenju odluka. A s druge strane, ono što me posebno brine jest razina, postotak suicida među braniteljima. Rana, prerana smrt, bilo zbog alkoholizma ili posljedica PTSP-a, ranjavanja i slično, i u svemu tome pati jako puno obitelji. Tako da na branitelje ne gledam kao kategoriju brojeva, nego kategoriju svakog posebnog čovjeka o kojem treba brinuti, i ako ima nepravilnosti, naravno treba ih
otkloniti. Uvjerena sam da branitelje jednako smeta sva ta nepravda o kojoj govorite, a i činjenica da su brojni stekli privilegije i prava koje pripadaju pravim braniteljima, a sami nisu pravi branitelji. Meni je neobična jednostavno situacija. 25 godina, četvrt stoljeća nakon rata, gotovo 2000 ljudi dobije status branitelja. Da, gledajte, ja ne znam ima u tom dijelu. Nisam stručnjak i nisam, ali ne znam ni za jedan primjer da negdje drugdje, ne znam, u Engleskoj 70. neko traži status za borce iz Dugog svjetskog rata. Ima, u SAD-u ima ministarstvo veterana koji to. Ali reći ću vam jedan primjer. Recimo, moj suprug ponuđen mu je status branitelja, odnosno već je bio na popisu zato što je u vrijeme rata radio u ministarstvu obrane u vojno-tehničkom savjetu, međutim, on je to odbio. I rekao je, gledajte, ja sam bio u ministarstvu u Zagrebu. Ali nisu svi takvi. Dakle, očito je da negdje i postoji korupcija. I ja mislim da je zapravo i na samim braniteljima da malo pogledaju u svoje redove. A s druge strane, opet treba ih i više cijeniti. Oni su bili doista minorizirani, bili su omalovažavani. Nikad neću zaboraviti one scene kad su specijalci krenuli na njih na Markovom trgu i kad su ušli u Markovu crkvu. To je bilo grozno za vidjeti, ne samo za Hrvatsku, nego te slike su obišle svijet. Kako sad da se naši branitelji bore s našim specijalcima ili obratno, kad poštuju jedni druge i zapravo jedni proizlaze iz drugih. A je li uloga braniteljskih udruga da budu opozicija nekoj vlasti i da stavljaju plinske boce na ulice glavnog grada? Ne, nije, ali kad dođete do te točke da već toliko ne vjerujete u sustav, mnogo ljudi posiže za takvim postupcima. Mislim, imate jako puno slučajeva gdje su branitelji dolazili pred ministarstvo, prijetili su da će se zapaliti, bili su svjesni da zlostavljaju obitelj, ali sebe nisu mogli zaustaviti, tražili su pomoć pa je nisu mogli dobiti. Dakle, smeta mi to što se, i licemjerno je da se u Hrvatskoj razgovara o braniteljima samo o tome koliko ih ima i kolike naknade primaju. Zato što je to nepravedno da to prema treba, pravim braniteljima. Nepravedno jest, naravno da to treba riješiti. Ali nemojmo zbog toga sve njih stavljati u istu košaru. Niko i nemojmo omalovažavati one koji su doista borili, koji su pravi branitelji, a pogotovo ne obitelji koje ja i danas traže svoje nestale. Ističete demografiju kao ključan problem. Relevantna istraživanja pokazuju da je jedno vrijeme pronalazak boljeg posla i materijalne situacije bio glavni razlog zašto naši ljudi odlaze van. Danas to više nije tako. Recentna istraživanja pokazuju da oni odlaze zato što žele bolju perspektivu za svoju djecu, bolje obrazovanje za svoju djecu, što su na neki način zgađeni korupcijom i stranačkim načinom napredovanja u Hrvatskoj. Koliko su osobno u svom djelovanju ovih 5 godina mandata doprinijeli takvom trendu ili se borili protiv njega? Apsolutno se borim protiv takvog trenda i ovdje je prijedlog mjera populacijske politike, prinos predsjednice Republike Hrvatske javnoj raspravi koji sam predstavila u lipnju 2018. godine. Na dan kad je rođen moj sin? Dakle, na dan... čestitam. Znači, preko godinu i pol I što se od toga ostvarilo? Dakle, između ostaloga govorimo o uzrocima iseljavanja tada. I, dakle, stranica broj 7. Žao mi je da to puno više ljudi nije pročitalo, nego se svi pitali samo koliko će to koštati. A znate da budućnost države je neprocjenjiva. Dakle, kao glavne razloge ističem prvo, opću društvenu klimu koju karakterizira maloduše, beznađe, apatija, nedostatak optimizma pa i ambicije, nedostatak perspektive i osjećaj nesigurnosti u odnosu na budućnost u vlastitoj zajednici i državi. Ukratko rečeno, kako sam se nedavno izrazila, osjećaj da je država nekima majka, nekima maćeha, dakle uvjerenje da rad i sposobnost nisu kriteriji zapošljavanja i napredovanja, već dobra veza, pripadnost nekoj stranci ili interesnoj skupini. Druga kategorija uzroka odlaska ljudi odnosi se na njihov radni, materijalni i socijalni status i mogućnost zasnivanja obitelji. Treće, postoji razlozi subjektivne naravi, poput želje za školovanjem ili stjecanjem iskustva, putovanjem itd. I nadam se da će se ti ljudi vratiti. Vjerujem da će se vratiti u Hrvatsku da nam prenesu to iskustvo.
Zatim moguć brži gospodarski razvoj koči nepostojanje jedinstvene temeljne gospodarske politike. Dakle, gospodarstvo je okosnica svega. Mislim da će time i smanjivanjem poreza se smanjiti i korupcija, zato što neće doći do onog plaćanja na crno, neće se plaćati dio plaće prijavljen, dio na ruke, a definitivno treba još rasteretiti gospodarstva fiskalnih i posebno parafiskalnih nameta. Zatim poljoprivreda koja je ozbiljno ugrožena u jednoj Slavoniji gdje se moramo koncentrirati na razvoj kultura dodane vrijednosti, znači ne samo one za te, koje za te subvencioniraju. Za te su kulture potrebni ljudi, a njih više u Slavoniji nema. Pogotovo ne mladih ljudi još, radno sposobnih. Još ih ima, ne biste vjerovali. Još ima onih upornih koji rade, koji se bore sa sustavom, koji doživljavaju puno nepravde i od porezne uprave i od drugih agencija sustava, ono što stalno govorim, to ne bi smjele biti represivne službe, već bi to trebale biti službe koje pomažu ljudima da rade onako kako bi trebalo. I ono što vam isto problem je nepredvidljivost. Evo recimo, izgradite sustav navodnjavanja u Slavoniji i onda vam Hrvatske vode ne mogu jamčiti cijenu vode za narednih 5 godina. A naravno, ako ste odgovoran gospodarstvenik i uopće odgovorna osoba, onda planirate stvari unaprijed. I kako ljudi ne znaju kako će cijenu plaćati i da li će moći plaćati, onda se ne priključuju na sustav navodnjavanja ili odvodnjavanja i onda vremenske prilike utječu ne samo na njihovu zaradu, nego i na opće stanje u državi. Sad bi da pređemo na ovaj drugi dio koji se tiče obrane i nacionalne sigurnosti. Sami ste već spomenuli i obrazložili na neki način ovu svoju izjavu koju ste dali na debati na HRT-u. Postoji li još nešto što je problem korupcije u tajnim službama? Postoji li nešto gdje vi sumnjate da neko korumpira, špijune, tko? Ili je to ovo na što ste već rekli? Pa, mediji stalno govore o nekom paraobavještenom podzemlju. Da li ono postoji ili ne, ja ne znam. Ne mogu imati takve informacije. U prošloj kampanji je recimo da predsjednik Republike Josipović u kampanji s vama upozoravao na djelovanje takvih struktura koje on naziva paraobavještenim podzemljem. Osjećate li vi na svojoj koži kroz ovaj mandat ili sad u kampanji djelovanje nečeg što bi se moglo nazvati paraobavještenim? Ne znam da li da to nazovem paraobavještenim ili hibridnim djelovanjem, jer ne znate odakle dolazi. Može dolaziti iz Hrvatske, može dolaziti iz neke druge države. Ali ono što sam vam htjela reći oko SOA-e, primjerice, ili bilo koje druge agencije, potrebno je pomlađivanje, zato što se mijenjaju prijetnje, mijenjaju se sustavi, kibernetika danas postaje jedno od glavnih područja gdje vas se može napasti i gdje može krahirati cijeli sustav u državi. Dakle, trebamo mlade, usudila bi se reći čak i hakere. Neke države zapošljavaju mlade ljude koji su počinili neko manje krivično djelo, ali su se pokazali talentiranima pa ih onda preodgajaju. Dakle, u tom smislu treba pomladiti službe, ali vidjeli smo pogotovo prije 5 godina kako su curili neki dokumenti. Imate ili dijelove dokumenata ili kompletan dokument koji je objavljen u medijima sad. Možda je on procurio iz SOA-e, možda je procurio od negdje drugdje, ali zadaća SOA-e je da utvrdi odakle je procurio. Uh-huh. S druge strane, jesu i neki SOA-ini dokumenti bili vani. Danas je stanje bolje. Puno je objektivnije, nema toliko političkih manipulacija. Ja se jednostavno ne zamaram time da li neko radi protiv mene. Ja računam da bi SOA trebala biti ta koja bi me morala zaštititi od protuobavještenog djelovanja. Mislite da to čine kako treba? Molim? Mislite li da to čine? Da to čine, pa nadam se da čine, da. Treba li Hrvatska vojska i dalje sudjelovati u nas NATO misijama u ovakvom opsegu? Vaš protukandidat misli da to treba smanjiti. Kad smo ušli u NATO, preuzeli smo naravno i obveze i odgovornosti, jednako kao i taj kišobran sigurnosti koji nas štiti u slučaju napada. I ako ste nekome saveznik, ako ste prijatelj, onda se ponašate u skladu s obećanjima koje ste dali, a među ostalo spadaju i sudjelovanje u vojnim misijama diljem svijeta.
S time da u Hrvatskoj je to pitanje uglavnom odluke samih vojnika koji odlaze. U neke države jednostavno odrede cijele jedinice koje idu. Kod nas ipak postoji taj sustav koji je malo drukčiji. I pitala sam vojnike zašto to biraju. Nekima je to jednostavno profesionalno iskustvo. Kažu, ja sam vojnik, ja želim, nisam imao prilike sudjelovati u Domovinskom ratu. A kad ih šaljemo, naravno, jako dobro pazimo u koja područja ih šaljemo, da su sigurni, da su osigurani i isto tako imamo ograničenja njihovog djelovanja. Ne mogu sudjelovati u borbenim djelovanjima, posebno onima koji bi bili opasni po njihove živote. Međutim, kad je reč o Afganistanu, dosta se priča da će se smanjivati cijela misija. Naravno, mi ćemo u dogovoru sa saveznicima isto tako odrediti svoj broj vojnika koji bi se možda mogli prebaciti na Kosovo ili negdje drugdje u misije, jer je to način kako i mi kao država djelujemo u pitanju te interoperabilnosti zajedno s drugim državama članicama u slučaju doista neke veće katastrofe ili napada na hrvatski ili europski prostor. Realno, trebaju li Hrvatskoj zaista vojni avioni novi? Je li to prioritet u odnosu na sva one potrebe koje hrvatsko društvo ima? Pričali smo mnogima od njih i do sada. Da, trebaju. Jer ako imamo prijatelje u NATO-u, zašto nas ne mogu štititi? Trebaju ipak, zato što mogli bismo mi riješiti pitanje tog takozvanog redarstvenog nadzora u zraku s nekim drugim, ali to vam je onda i pitanje suvereniteta. Od početka smo sami branili svoje nebo, znate kako smo se borili poljoprivrednim zrakoplovima i to. Dakle, zrakoplovstvo, borbeno zrakoplovstvo ima dugu tradiciju u Domovinskom ratu i sad da ugasite borbeno zrakoplovstvo, gubite cijelu jednu generaciju pilota i to morate nadoknaditi. Ta odluka trebala biti donešena još do 2016. godine, međutim, prethodne vlade očito nisu imale snage ili znanja ili hrabrosti donijeti takvu jednu odluku. Pokušalo se, nažalost, nije uspio ovaj posao s Izraelom i ide se u novu nabavku opet po načelu vlada u odnosu na vladu. Čini mi se da je to najtransparentnije i najmanja šansa da se bilo kakva korupcija u takvom postupku pojavi. Naravno da ima i drugih prioriteta, međutim, zašto borbeno zrakoplovstvo? Zato što mi u posljednje vrijeme jedva imamo dva MIG-a koji imamo obvezu za taj redarstveni nadzor u zraku. 4 MIG-a koja su došla iz Ukrajine nakon onog katastrofalnog remonta jednostavno ne mogu dobiti niti dozvolu za letenje jer su sklepani od raznih dijelova. Nedavno su objavljene fotografije više MIG-ova u zraku. Nekad ih ima 4-5, ali nekad jedva 2. To vam ovisi o tome koliko je koji letio, sati, resursi i sve ostalo. Ali činjenica jest da struka kaže da nam treba 12 zrakoplova. Što mislite o odluci talijanske vlade da zatvori svoje luke za brodove koje spašavaju migrante, izbjeglice? To je njihova suverena odluka jer imigracije jesu i nacionalno pitanje. Zatvoriti luke, ne prihvatiti ljude ukoliko oni legalno žele ući. Dakle, i u Hrvatskoj imate problem da puno ilegalnih migranata dolazi i uopće ne traže azil. Pričala sam s policijom i neki više puta pokušaju ilegalno prijeći granicu iako im je rečeno da imaju otvorene legalne prijelaze i da mogu dobiti azil. Međutim, nisu zainteresirani za Hrvatsku. Ali ukoliko, dakle, oni ulaze legalno i traže azil, onda je to drugo pitanje. Treba isto tako, međutim, napraviti razliku između izbjeglica od rata, neimaštine, gladi i slično, i onih migranata koji idu iz drugih razloga, bilo da su ekonomski razlozi u pitanju ili slično. Svako ima pravo na bolji život, međutim, Europa jednostavno ne može primiti 200 milijuna ljudi koliko će uskoro migrirati svijetom, nema tih kapaciteta. S druge strane, probleme migracija treba rješavati na
izvorištu, Afganistan. Procjene su, ukoliko Afganistan padne, da će biti daljnjih oko 7 milijuna izbjeglica koje će krenuti iz Afganistana. Većina migranata koja sada dolazi jesu muškarci, velika većina, u radnoj dobi, u borbenoj dobi. Malo mi je licemjerno da smo zaboravili na te žene i djecu koji su ostali iza njih, da se priča samo o onima koji su uspjeli doći na europski kontinent jer su imali novaca ili snagu i na taj način potpomažemo i trgovinu ljudima i potpomažemo te razne ilegalne lance, a žene u Siriji, Iraku i drugdje sjedu svoju djecu, bilo u bolnicama, bilo u podrumima, nemaju im doslovno šta dati za jesti, za preživjeti, a kamoli lijekovi i sve ostalo. Dakle, i o tim ljudima moramo razmišljati. Bližimo se kraju vremena koji je predviđen za ovaj naš razgovor. Voljela bih da još u ovom trećem dijelu vanjske politike pokrijemo po meni dva najvažnija pitanja. Je li po vama Komšić legitiman predstavnik Hrvata u Bosni i Hercegovini? On je legalan, ali nije legitiman. Dakle, Dejtonski ugovor, ali i prijašnji ustavi Bosni i Hercegovine predviđaju, pretpostavljaju da je Bosna i Hercegovina ne samo država jednakih državljana, već i tri konstitutivna naroda. I etnički predstavnik mora biti i politički predstavnik. Na Hrvatima je naravno da izaberu, ukoliko Hrvati u Bosni i Hercegovini priznaju njega kao svog legitimnog predstavnika, onda ćemo to priznati i mi. Međutim, sve dok to nije tako, sve dok hrvatski narod u Bosni i Hercegovini kaže da nije birao gospodina Komšića, on je za mene nelegitiman predstavnik. Počela sam jednu situaciju nedavno, a to je da je na činjenicu da Srbija stavlja u svoju vojnu strategiju da imaju pravo braniti Republiku Srpsku, reagirao gospodin Komšić, dok u međuvremenu gospodin Dragan Čović odlazi na proslavu Dana Republike Srpske. Ko tu onda štiti interese Hrvata u BiH? Znate što, ne mogu komentirati ljude, političare u drugoj državi. Hrvatska, Republika Hrvatska svakako štiti interese Hrvata u Bosni i Hercegovini. Sami Hrvati su spremni pregovarati sa svima. Ali ono što tražimo i što Hrvati traže ni više ni manje nego ostala dva konstitutivna naroda, znači jednaka prava, da sami biraju svoje političke predstavnike na svim razinama. A što se Hrvatske tiče, Hrvatska je jedna od onih država i ja osobno koja se strahovito zalaže za ulazak Bosne i Hercegovine u Europsku uniju. Mislim da bi to riješilo puno problema. Svjesna sam da treba ispunjavati i kriterije, ali evo vidjeli smo i ulaskom Cipra da nisu riješena neka pitanja. A susjedna Bosna i Hercegovina je naravno preduvjet sigurnosti i stabilnosti i Hrvatske, ali i cijele Europske unije. I neprestan sa svoje kolege upozoravam na to da treba posvetiti više pozornosti i nekako zemlju pogurati na tom putu prema Europskoj uniji nekakvim posebnim programom i vizijom pregovora koji bi omogućili i reforme u toj državi. Moje posljednje pitanje je također iz segmenta vanjske politike. S Aleksandrom Vučićem ste u veljači 2018. Govoreći o spornim mjestima na granici između Republike Hrvatske i Srbije, govorili da ćete, zapravo dogovorili da će Hrvatska i Srbija u iduće dvije godine pokušati riješiti međusobnim pregovorima taj problem, a ako to ne bude moguće, da će se ići na arbitražu ili na međunarodni sud. Dakle, hoćete li, ako ponovno budete izabrana za predsjednicu Republike Hrvatske, praktički na početku svog drugog mandata, pokrenuti arbitražu o granici sa Srbijom? A za arbitražu je potrebno dvoje. Treba se, Hrvatska i Srbija se trebaju dogovoriti. Mislim, taj rok od dvije godine, dakle istječe dakle, onda u veljači. Rok istječe u veljači. U međuvremenu su se našla povjerenstva i razgovaralo o granicama. Neki procesi se odvijaju iza zatvorenih vratiju, ali ja sam bila vrlo jasna kad je riječ bilo o posjetu Srbiji, bilo o odnosima s predsjednikom Vučićem, da dok se ne riješi, odnosno dok se ozbiljno ne počne rješavati pitanje nestalih, koje je meni duboko humanitarno pitanje, jednostavno nemamo o čemu razgovarati. To bi dokazalo kredibilitet ne samo gospodina Vučića kao predsjednika, već i Srbije. Predsjednice, evo imate priliku da svojim biračima i svim biračima u Hrvatskoj uputite poruku za kraj.
Dragi birači, pozivam vas da izađete na izbore 5. siječnja i da date glas za Hrvatsku koja nastavlja proces rasta i razvoja, za Hrvatsku koja zna i može bolje, za Hrvatsku koja je ponosna na svoje vrijednosti, koja ne osjeća kompleks manje vrijednosti u svijetu, već je jednakopravan sugovornik svim državama, što stvara i prilike na domaćoj sceni da privučemo investicije, otvaramo nova radna mjesta, bolje plaćena radna mjesta, da brinemo o našim umirovljenicima, da vratimo naše mlade i da se okupimo oko tih vrijednosti, a ne da se dijelimo. Pozivam vas da na listi zaokružite broj 1, Kolinda Grabar-Kitarović. Želim vam još jednom svima sretan Božić i svako dobro u novoj godini. Predsjednice, ja vam još jednom zahvaljujem što ste se odazvali pozivu na debatu. Ponavljam, dakle, zvali smo i vašeg protukandidata Zorana Milanovića pod istim uvjetom. Njegova je strategija očito da se ne odazove. Bio je ovaj, dakle, pokušaj debate, a na kraju intervju sa Kolindom Grabar-Kitarović.